Ovogodišnje 73. Dubrovačke ljetne igre privode se kraju. Da su i ove godine ponudile osebujan program, svjedoči i brojna publika na predstavama i koncertima. Ana Somradigara osvrnula se i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. Da smo se evo nakon dvije godine vratili, iako sa sjenom ovih kriznih vremena, jednom uobičajenom načinu organiziranja i produkcije ovako zahtjevnog festivala, da smo se ponovo suočili s onim starim problemima koji su nas tištili prije pandemije, uopće mogućnosti oslobađanja javnih prostora i svih onih produkcijskih poteškoća. Intendantica Dubrovačkih ljetnih igara kazala je kako su očekivanja za nadolazeće 74. igre velika, te se osvrnula na ovogodišnji program. Ali ono što je zanimljivost je da su se 73. Dubrovačke ljetne igre odvijale na čak 17 scenskih prostora, tako da to nije malo, priredile ukupno 74 izvedbe, od čega je čak bilo 12 besplatnih programa, što mislim da je isto dosta značajno u smislu naprosto vođenja brige o zajednici i o kulturi koja mora biti dostupna svakome. A u ovogodišnjim Dubrovačkim ljetnim igrama ostvareno je 17% prihoda više od planiranih. Osim novca, koji nam je uvijek naravno prvi dobrodošao, hvala svima koji su svojim radom omogućili da ove godine ostvarimo program, jer bilo je baš onako teško, na puno mjesta, ponovo smo došli tu gužvu, ali smo to sve, evo, priveli kraju. I jedno posebno hvala našoj publici koja je tako napunila naša gledališta. Osim održane konferencije za medije povodom zatvaranja 73. Dubrovačkih ljetnih igara, dodijeljene su i nagrade Orlando za najbolje ostvarenja u glazbenom i dramskom programu ovogodišnjih igara. Dodijeljen je i Grand Prix Orlando za osobit doprinos u ostvarenju cjelokupnog programa igara. Nagradu Orlando u kategoriji dramskih ostvarenja dobila je glumica Jadranka Đokić. Dirigent David Runc dobio je nagradu Orlando za najvrijedniji umjetnički doseg u glazbenom programu, a glumica Neva Rošić dobila je Grand Prix za životno djelo.